danas nešto posebno je, majmun viče, rođendan je. U-a, u-a-a, balon tu, torta stoji, gle sad ju, svijeće sjaje, svjetlo sja, majmun puše, ha ha ha. Prijatelji dolaze svi, nose dar i osmeh tri, skok i ples pod granom tom, džungla slavi cijelom svom. U-a, u-a-a, torta fin, majmun dijeli svaki tim, smije se širi cijeli dan, rođendan je pravi plan. Dan je fin, majmun slavi sa svim tim.